Stabilne vremenske prilike koje su obilježile prethodna tri dana nastavit će se i u narednim danima, barem tako poručuju iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Tako, za razliku od drugih dijelova Bosne i Hercegovine gdje već sada pada snijeg, u Tuzlanskom kantonu se i dalje ne očekuju snježne padavine. Nema padavina, dakle, nema padavina i nešto je hladnije. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2 stepena, dnevne između 5 i 10, ali stabilizacija sutra, dakle, stabilizacija sutra, od sutra vremena, tako da je već sunčano u četvrtak, petak, subot, nedjelja, do kraja sedmice, dosta vedro i lijepo vrijeme. U četvrtak više neki 13 stepeni, petak do 16, znači onda za vikend naredni neki 18-19 stepeni je maksimalna temperatura, znači polako te temperature će da rastu prema vikendu, ali dakle stabilizacija i izvedravanje. Također, narednih dana se očekuje i slab vjetar, umjerene jačine iz sjevernog i sjeverno-istočnog smjera. Ove vremenske prilike pogodno će utjecati i na biometeorološku prognozu, mada će biti stabilniji bez izrazitih temperaturnih oscilacija. Kod osjetljivih osoba uzrokovat će tegobe, pretežno u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Osjet hladnoće će također biti izraženi, stoga je preporučljivo adekvatno se odjenuti i posvetiti pažnju zaštiti od nižih temperatura, posebno tokom jutra.